u reprezentaciju ili možda te u pritisak. Ali zato što ti odaješ nesigurnost, daješ nesigurnost ekipi. Svi rade greške, a to je tvoj problem. Moj osjećaj da se ti bojiš pogriješiti. Ti se bojiš pogriješiti, ko to ne griješi, molim te, reci mi je dobro. Šta ima veze da izađeš ti na centar? Zato se nisam probio, ja sam bojim pogriješio. Pa, ali to samo je gore ti. Ja to imam Jedina razlika, ti si golmančina, ti to moraš znati. Ti znaš.